jako je važno da se fokusiraju na ono što su ljudi do sada postigli u svojim životima i kakvoj smo danas situaciji u Hrvatskoj. Stranka Fokus i Republika su zajedno glas razuma i nude konkretna rješenja. Analizirali smo probleme koje muče naše građane, koji su ključni razlozi odlaska iz Hrvatske, adresirali smo te probleme i danas ćemo vam prezentirati jedan dio rješenja na vrlo kratak način. Ono što se također treba pitati, da li su političke stranke koje su do sada obnašale vlast, a koje i danas okupiraju medijski prostor, umjesto sa izbornim programima, okupiraju ih sa svojim svađama, vrijeđanjima i dizanjem tenzija i na taj način privlače zapravo pozornost svih medija. Izborni programi su ono što bi trebalo interesirati građane i nadamo se da će u sljedećim tjednima okupacija sa ovim gaženjem Ustava zapravo promijeniti fokus i da će fokus biti na bitno, da će fokus biti i na ono što Fokus i Republika zajedno predlažu u izbornom programu. Stranka Republika je u svom programu adresirala neke od mjera koje također zanimaju naše građane. Dakle, kao što sam spomenuo, u borbi protiv korupcije, istraživački novinari i zviždači su do sada dali najveći obol. Nažalost, postoji potpuno nepovjerenje u institucije, institucije su urušene i zato je zapravo odgovor ova koalicija Fokusa i Republike u izgradnji institucija. Budući da su institucije urušene, stranka Republika smatra da bi istraživački novinari i zviždači trebali dobivati nagrade i do 30% od iznosa sredstava koji su ušteđeni u državnom proračunu, odnosno lokalnim proračunima. To su značajni novci, no međutim to je pravi i ispravan način, kao što ga koriste i određene razvijene zapadne zemlje, da se nagrađuje poželjno ponašanje građana. Druga stvar je potpuno transparentno, znači na dnevnoj razini svi ugovori, svi troškovi trebaju biti potpuno dostupni. To je ono što je HDZ obećavao prije 4 do 5 godina i nije to ispunio nigdje. Nakon toga, što se tiče socijalnih programa mladih, mladi su budućnost ove države. Većina mladih je i otišla iz ove države, zato je i socijalni solidarni sustav mirovina potpuno ugrožen jer je omjer umirovljenika i zaposlenih 1,3, a stabilan je da bude 3. Dakle, mi bi trebali danas imati otprilike nešto više od 5 miliona zaposlenih da bi mogli zapravo održavati ovakav sustav mirovina kakav je planiran u idućim godinama da bude stabilan i samodostatan. Stoga, mladi su nam u fokusu. Mlade želimo zadržati, želimo im olakšati prvo zaposlenje i želimo također da djeca koja su temelj naše budućnosti zapravo budu pod povećanom paskom i da imaju svoju skrb, cjelodnevnu skrb i besplatne obroke i besplatne vrtiće i jaslice i školovanje u budućem razdoblju. Za mlade obitelji planiramo da za njihovu prvu nekretninu u cenzusu otprilike do 50 metara kvadratnih po članu kućanstva imaju bez ikakvih poreza kupnju prve nekretnine. To recimo na nekretnini koja košta 160 tisuća eura bez PDV-a, to je ušteda 40 tisuća eura i to je značajna ušteda u budućnosti. Također, mladima bi osigurali garancije za povrat kredita, jer mladim ljudima, pogotovo na početku njihovog radnog staža, teško pa skoro je nemoguće osigurati kreditni aranžman u banci.